Lako je pretpostaviti da se kod otvaranja komercijalnih prostora vodi briga o zanimljivoj ponudi i iskusnom osoblju, no posljednjih godina primjećuje se pomak u svijesti o uređenju tih prostora. Prije svega razlikuje se po tome što su tamo prije 10 godina su ugostitelji prvenstveno razmišljali kako napraviti prostor koji će funkcionirati, koji će biti solidan i da se ne potroši preveliki budžet. Danas su postali svjesni koliko je zapravo taj vizualni kod interijera užasno bitan u nekom poslovanju, pa se uz znači sam nekakav dizajn interijera velika pažnja posvećuje i marketingu, i uniformama konobara, i cjenicima, i cijelom tom konceptu koji prati to obrtno sredstvo. Dizajn interijera komercijalnih prostora uvelike se razlikuje od dizajna rezidencijalnih prostora. Osim što treba odisati ugodnom atmosferom, komercijalni prostor poput kafića, restorana ili noćnog kluba treba dizajn interijera koji će se sviđati većem broju posjetitelja. Nije isti sistem, ista filozofija i način kod promišljanja nekakvog dizajna interijera u kafićima, recimo barovima, u nekakvim restoranima ili u noćnim klubovima. Zašto? Zato jer su ljestvice tih nekakvih, ajmo reći, poticajnosti unutar samog prostora su isto tako različite. Noćni klub naravno mora biti sastavljen i napravljen na način da zadovoljava neke druge kriterije, neke druge potrebe. Svaki potencijalni komercijalni prostor treba razmotriti iz funkcionalne i operativne perspektive. Naravno da treba paziti i kakva je pozicija prostora, znači da li taj prostor ima nekakav parking vani, da li je tu nekakva šetnica, da li tu ima ljudi uopće, ne? A onda od same te priče da li taj prostor može zaživjeti kao komercijalni prostor, onda krenuti u sam interijer i onda tražiti koje su to neke sastavnice koje nam zapravo trebaju pomoći da bi taj prostor napravili što funkcionalnijim. Pretvaranje prostora u inspirativni interijer s kojim se klijenti mogu povezati postao je ključan dio procesa izgradnje nekog brenda. Pa da bi znali što je to što je trenutno u trendu, onda treba pratiti ne samo nekakve portale, emisije, knjige koje se bave dizajnom interijera, nego treba pratiti i modu, film, glazbu, sve popratne sadržaje koji se prije ili kasnije i nađu u tom prostoru. Tako je jedan zagrebački kafić svoj dizajn interijera započeo od velikih ulja na platnu, optičkih vlakana, neonskih natpisa i zelenila na osnovu kojih su birane boje i materijali. Pa da, zapravo smo se vodili idejom da ako već koristimo te tople tonove, zašto da samo koristimo crne smeđe, smo krenuli sa materijalima koji u sebi imaju i staro zlato, mesing, bakar, rose gold i na tom konceptu smo zapravo onda bazirali kompletan dizajn. Kultni zagrebački restoran dobio je novi vizualni identitet, obogaćen zanimljivim tapetama i rasvjetom koja omogućava poslovne sastanke i romantične večere. Danas radimo nešto što je kompilacija nekakva 2-3 stila. Upravo zato da i ti prostori izgledaju istovremeno ugodno, ali luksuzno. Ljudi se vole nalaziti u ovim prostorima koji onako toplo izgledaju, a da su opet ipak malo ljestvicu više od onog uobičajenog. Novi je trend povezivanje različitih koncepata u noćnim klubovima, zbog čega zahtijevaju dizajn interijera koji će dobro izgledati u svim uvjetima. Ove naše društvene mreže koje svi koristimo su dovele do toga da su prostori moraju postati fotogenični. Znači, ljudi, klijenti sami rade, zapravo gosti rade nekakvu promociju od tih prostora. Ne? Dizajn interijera komercijalnih prostora mora biti dosljedan, usklađen i komunicirati poruku s kojom će se posjetitelji moći poistovjetiti.